I evo nas natrag u NBA Blacktopu, u ovoj, u ovome videu ću vam pokazati kako igra Kobe Bryant. To ne samo jedan Kobe Bryant, nego oba Kobe Bryanta koje imamo na ovoj igri. Ups, jedan je iz, kak ti imamo legende, ne, pa je to Kobe Bryant iz 2000-2001. A drugi je sadašnji Kobe Bryant, ovaj čelavi. Znači, razlika u Kobe-ima, pa mogli bismo reći da je nažalost sve očitija. Zato jer sada na ovoj novoj igri Kobe ima 85 overala. A na primjer dok je te davne 2000-2001. imao 94 overala. I naravno onda je bio u boljoj formi jer nije imao toliko povreda i ostalih problema. I evo na primjer vidimo kako i ovaj sada Kobe nije ni toliko brz, ni toliko snažan, niti toliko precizan koliko ovaj Kobe Bryant. Ali ako igrate, opa, mačka me napada, ljudi, mačka me napada tu jer serem po Kobe-u. Moram reći da i ovaj sadašnji Kobe u igri, dok igrate s njim, na primjer s Lakersima, igrao sam 3 utakmice, jednu sam pobijedil, igrao sam protiv Clippersa i protiv istih Clippersa sam igrali s starim Kobe-om, ali moramo reći da su oni Lakersi bili daleko bolja ekipa nego ova sadašnja. Za ovom sadašnjom sam samo jednu utakmicu pobijedio od 3, dok sam s onim drugima pobijedio, pa sve 3. Tako da ono, dosta ovisi i o ekipi, ali i onaj sadašnji, onaj prijašnji Kobe je bio puno precizniji nego ovaj sadašnji. Bar su ga tak napravili, ne? I ono, nije tak eksplozivan kao onaj prije, ali imamo osjećaj, barem na igri makar isto, ne piše u overalima to, da ovaj sadašnji je mi nekak bolje u obrani. Na igri, ako slučajno igrate onaj ko Ultimate Team Mode, ovaj prijašnji Kobe, puno ćete ga teže dobiti nego ovog sadašnjeg. Na igri je općenito ovaj prijašnji bolji, ali ako na primjer mislite kupovati baš Kobe-a na igri online, jeftiniji vam je ovaj sadašnji Kobe, ja bih vam preporučao da sadašnji kupite jer je upravo promašio cijeli koš, ne zato, nego jer nema tako velike razlike. Moram ih pohvaliti oba dva zato jer teške šuteve mogu pucati, znači dok su okruženi igračima, okolo njih 1-2 igrača i oni budu svejedno mogli biti taj, igrač koji im budete na zadnjoj sekundi dali da puca tricu i koji bude pucal tricu. Kaj se tiče općenito njega naspram ostalim igračima na njegovoj poziciji, ja mislim da još uvijek on jedan od najboljih igrača na toj poziciji, makar je već u godinama. Da li smatram da je overall trenutno za Kobe-a kojeg su stavili na igri da je 85 pravedan? Ja mislim da je. Svakako mislim da je. Zato jer koliko je igrao prošle sezone i koliko već sada ima, jednostavno starije, nije više to, overall mu pada, ne igra više tako dobro kako je igrao u mlađim danima. On je još uvijek Kobe, ali više ne može to isto biti Kobe, to isto kao Messi, ne bude isto igral s 36-7 godina kako igra sad. I sad ćemo, i to bi bilo to općenito o Kobe-ima na ovoj igri. Sljedeći video će biti o, Ne znam da li da napravim video o Vince Carteru, jer isto ima dvije verzije na ovoj igri, stara i mlada. Ili da napravim video o
Tracy McGrady-u, zato jer ima dvije verzije na ovoj igri, nema sadašnja zato jer je on sada u mirovini, ali ima dvije verzije, negdje 2007. dok je bio u Houstonu i iz Toronta. Pa mogli bi i njega ili bilo kojeg drugog igrača ako želite vidjeti, samo mi recite i ja budem to napravio. I to bi bilo to, da vidimo box score, Kobe Bryant, stariji, 11-27, 3-cu nijedno pogođeno, mladi 20-29, jedna 3-ca još pogođena, 14 rebounda, ovaj moj 9, i 2 stila, ovaj moj 0, 4 bloka, i evo mogu vam odmah pokazati tu iz tece. 95 overalla, a za njegovu poziciju je 78. Tu A minus, Ima sve moguće skillove, a na primjer dok drugi Kobe. To je sad krivo, Kobe otvorilo. Aha, ne, shot, da. Tu evo vidimo da ima izvrstan još uvijek shoot, 95. To je još čak bolje od ovog prije, on ima 94. Tu su sve nagrade koje je dobio. Gledajte ti vi koliko je to nagrada. I attributes vidimo 85, ali on tu ima već B, B, C. Znači nije to više taj Kobe, ali opet dobar je. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.